Antonio Michelazzi jedan je od najznačajnijih kipara u mramoru u Hrvatskoj. Svojim djelima zadužio je ne samo Rijeku i Hrvatsku, već i Europu. Ističu autori izložbe Mario Pintarić i Damir Tulić. U Rijeku je došao kao stranac, udomaćio se, gotovo 50 godina radio u Rijeci u kojoj je klesao mramornu skulpturu i mramorne oltare i time je učinio Rijeku centrom, ja bih rekao, umjetnosti, apsolutno centrom umjetnosti sa istočne obale, dakle Jadrana. Michelazzijeve skulpture naručivali su iz Zagreba, Ljubljane, Celja, Graca, no najviše ih je ipak ostalo u Rijeci gdje su i nastale, i to u sakralnim objektima. Na prvom mjestu treba izdvojiti njegove mramorne oltare pune skulptura, vrlo kvalitetnih, u katedrali Svetog Vida i oltare koje i sa skulpturama koje je radio u Zbornoj, odnosno župnoj crkvi Marijinog uznesenja u Rijeci. Dakle, to su i naravno u Augustinskoj crkvi Svetog Jeronima. Izložba Antonio Michelazzi Ponos Rijeke dio je znanstveno-istraživačkog projekta Barokna Rijeka, a uz Riječko sveučilište poduprla ju je i Riječka nadbiskupija. Preko te umjetnosti, kipova, slika, sve drugo što se nalazi u crkvi, zapravo se je htjelo pomoći, to su na prvom mjestu freske bile, da ljudi mogu doživjeti Božju prisutnost. Evo, i kroz povijest se to rafiniralo u nešto ovako kao što sad vidimo ovdje na Korzu. Na plakatima izloženim na Korzu predstavljena je Michelazzijeva biografija i umjetnički opus, a liku i dijelu ovog riječkog kipara biti će posvećen i znanstveni skup koji će se održati u srijedu 27. listopada na Filozofskom fakultetu u Rijeci.